Drevni Kinezi to su nazivali chi. Rimljani su to zvali spiritus. Hindusi to nazivaju prana. U filmu Ratovi zvijezda to su nazivali silom. To bi trebala biti moćna životna energija koja oplakuje svemir, na koju se obični ljudi mogu priključiti i doći do nadljudskih rezultata. Postoje li ljudi koji zbilja mogu crpiti tu mističnu silu kako bi nadišli naša biološka ograničenja? Možda čak i zakone fizike. Upoznajte majstore borilačkih vještina koji navodno mogu nokautirati osobu bez da je dotaknu. Ispalio sam chi i napravio ovo. I nokautirao ga. Nismo laseri. Ne emitiramo energiju. Upoznajte ljude koji tvrde da mogu levitirati ili čak letjeti. Razumijemo kako možete nadvladati klasičnu silu gravitacije i kako tijelo može lebdjeti i letjeti. Gravitacija je zakon i ne može biti prekršen. Upoznajte mistike koji sami sebi izazivaju zastrašujuće ozljede. Najjednostavnije je objašnjenje da se ovo zbiva s božanskim sudjelovanjem. Ja osobno nisam vidio ništa što bi bilo nadprirodno. Istražite dokaze o mističnim energijama i nadljudskim moćima i kod vjernika i kod skeptika, dok se znanost i nadprirodno sukobljavaju uz zanimljive rezultate. Jesu li stvarni super ljudi? Sportaši i ljudi željni uzbuđenja uvijek su pokušavali ispitati granice svojih mogućnosti. Uvijek nas iznenade svojim sposobnostima da trče brže, skaču više, podižu više, idu dalje. Neki od njih su neustrašivi ili su samo skrenuli s uma. Neki su pokušavali pomoću steroida doći do naizgled nadljudskih rezultata. Neki su pokušali preko znanosti. Ali ima i onih koji su kroz povijest tvrdili da imaju pristup tajanstvenim energijama iz svemira ili preko Boga koje im daju nadljudske moći. Jedna od najstarijih i najpoštovanijih od tih energija je chi. Nevidljiva, uvijek prisutna i izuzetno moćna energija kojoj mogu pristupiti samo odabrani. Riječ se pojavila u Kini i označava dah. Ali to je puno više od daha. To je osnovna energija života. Vjernici tvrde da upravo chi drži planete u njihovoj orbiti i atome na okupu. Vidovnjaci tvrde da je mogu vidjeti u obliku svjetlećih aura oko živih bića. Chi je osnova tradicionalnih kineskih medicinskih tehnika poput akupunkture. A neki od majstora borilačkih vještina tvrde da je ona osnova njihove moći. Pristup toj energiji navodno im omogućuje da razbijaju cigle golim rukama ili čak glavama. Chi protječe čitavim tijelom. Bez nje ne biste mogli živjeti. To je radio val. Znanost ne može pronaći chi. Sa stanovišta znanosti ne postoji. Nema sumnje da je George Dillman sila koju treba uzeti u obzir. Vlasnik je 9. stupnja crnog pojasa i podučavao je niz ljudi od Muhameda Alija do Bruce Leeja. I može srušiti bilo koga primjenom pritiska na određene točke na tijelu. Osobu je najlakše srušiti pritiskom na određene točke. Pronađite mi najveću osobu na svijetu i srušit ću vam je. To sam već i činio. Srušit ću ga ovim prstom. Ali ovo je samo početak. Dillman tvrdi da je svladao tehniku prema kojoj može srušiti osobu bez dodira. Koristit ćemo energiju chi iz ove ruke i utjecat ćemo na protivnikovo treće oko. Sve ove tehnike karatea moguće su preko manipulacije čija. Napravi kuglu od čija. Između njegovih dlanova pojavit će se radiofrekvencija i ako dotaknete taj prostor, osjetit ćete toplinu unutar kugle.
Već sam vidio kako kuglom ruši ljude. Baci čiji tako da sruši osobu koju pogodi. Za Dillmana čiji je poput električnog kruga, kojeg možete paliti i gasiti dobro odmjerenim udarcem ili samo dodirom. Unosimo čiji u pritisne točke koje primaju i ispuštaju čiji. Ja koristim točke koje ispuštaju čiji i prenosim na točke koje je primaju. U biti samo im isključimo napajanje. To im izbaci osigurač sa stražnje strane. Te pritisne točke mogu biti opasne. Zaustavio sam srce nekolicini ljudi. Dillman podučava ove tehnike na seminarima po čitavu svijetu i privlači ljude koji žele otkriti je li njegova posebna tehnika karatea stvarna. Toliko ljudi to proučavalo i kažu da djeluje. Morao sam se osobno uvjeriti. U početku niste sigurni da to zbilja djeluje. To je poput NLO-a. Moram to vidjeti da bih vjerovao. Čuo sam da to ljudi čine, ali jedna je stvar nešto čuti, a druga vidjeti. Dolaze vidjeti Dillmanovu nevjerojatnu sposobnost da pomakne redove ljudi s udaljenosti 3 metra kad ga ljudi uopće ne vide, usmjeravanjem svoje čiji prema njima i prekidanjem njihovih aura. Poravnam se s njihovim aurama i povučem red. Ne bih vam ovo smio reći, ali poigravam se s ljudima u Starbucksu. Stajao sam i pomaknuo red. Svi su se pomakli i istovremeno me pogledali. Napravili su ovo i pogledali iza sebe. I ja sam se okrenuo, kao da se to i meni zbiva. Okrenuo sam se jer nisam htio da znaju da sam to ja učinio. Ali ono što najviše privlači pozornost publike jest Dillmanov nokaut bez dodira. Karate pokret koji bi mogao promijeniti današnje poimanje borbe, samo što su potrebne godine da bi ga se svladalo. Ukratko, tvrdi da može nokautirati bilo koga bez da toj osobi dotakne tijelo, tako da baci veliku čiji čaroliju. Kad me to iscrpi. Mogu se iscrpiti za sekundu ili dvije ako izbacim čiji prebrzo. Kad pogledate toliko demonstracija, različitih tehnika, toliko različitih pokreta, ne možete ne vjerovati. Otvaraju vam u umu još jedna vrata. Znam da imam energiju čiji, možete je vidjeti polumjesecima. Moje je čiji sada visoko zbog snimanja. Sada imam polumjesece na vrhovima prstiju. To znači da čiji izbija iz mene. Ali je li tajanstvena energija čiji ono što Dillmanu i njegovim sljedbenicima daje takve nevjerojatne moći? Ili je sve to, kako skeptici kažu, jednostavno oblik hipnotičke sugestije? Kasnije ćemo napraviti ispit i suprotstaviti karate majstora znanstveniku u pravom obračunu. Čiji nije jedina vrsta mistične energije na koju se ljudi navodno priključuju kako bi nadmašili uobičajena ljudska ograničenja. Islamski mistici Sufiji spominju duhovnu energiju koja se ulijeva u svemir, dolazi od Allaha. Ponekad se naziva baraka, što znači milost ili blagoslov. Ovi leteći derviši možda su najpoznatiji sufi mistici. Ali oni nisu jedini sufi derviši. Ovi su derviši iz reda Tarika Kaznazanija. I ono što im baraka navodno omogućuje, zbilja je nevjerojatno. Tijekom rituala koji je na zapadu poznat pod nazivom namjerno samoozljeđivanje, demonstriraju sposobnost da sami sebe ranjavaju po raznim dijelovima tijela, noževima, šiljcima, bodežima i zmijama. Nevjerojatno je, ali tvrde da ne osjećaju nikakvu bol. Također tvrde da nemaju neke dugotrajnije posljedice. Veoma malo krvarenja, imunitet na infekcije i gotovo trenutačno zacjeljivanje. Većina muslimana ove rituale smatra kontroverznima. Jesu li ove naizgled nadljudske sposobnosti rezultat povezivanja s božanskom energijom? Ili je u pitanju neka vrsta samohipnoze? Ta su pitanja dovela sufi rituale u središte pozornosti alternativnog liječnika doktora Howarda Halla,
specijalista za hipnozu i iscjeljivanje, što je medicinska struka nekad s prijezirom odbacivala. Moji najraniji radovi bili su utjecanje na imunološki sustav tijekom hipnoze. To se smatralo radikalnom zamisli. Ali zamisao da postoji nekakvo energetsko polje koje može liječiti, oni nisu mogli prihvatiti ni shvatiti. Hall, klinički psiholog na sveučilištu Case Western Reserve u Clevelandu, otputovao je u Bagdad 1998. da provjeri jesu li sufi rituali doista božanski čin ili se samo radi o grupnoj hipnozi. Hall je saznao da duhovni vođa, šejk, usmjerava zaštitnu energiju na derviše. Pozvali su ga da se osobno uvjeri da nije riječ o hipnozi, već o Allahovu daru. Kad sam prišao, tražili su da izvučem jedan od bodeža iz nečije lubanje. Nisam uspio. Zbilja sam se trudio. Još se uvijek naježim kad se sjetim toga. Kako bi zbilja odbacio hipnozu kao vrstu zaštite, Hall je odlučio osobno sudjelovati u ritualu. Gledajte, svi ti ljudi to čine. Mora biti velika stvar. Ali ako mi glume, s mjesta ću to saznati i prihvatiti rizik. Vjerovao sam im, ali morao sam empirički sam sebi to dokazati. Prevoditelj je prišao i rekao, doktore Hall, jeste li spremni? Progutao sam knedlu. Jesam. Onda su rekli, prvo zamolite šejka da i vas zaštiti. Možete li me zaštititi? Kimnuo je glavom, a prevoditelj je rekao, molim vas, otvorite usta, doktore Hall. I nisam mogao vjerovati. Čovječe, nevjerojatno. Ne osjećam bol. Nije poput lijekova. Izvukao sam je i nije bilo većeg krvarenja. Možda kap ili dvije, ali nije bilo boli. Znao sam da to nije hipnoza, jer sam predajem hipnozu i bio sam svjestan da me se ne može toliko hipnotizirati da izdržim tu vrstu boli i da zbog hipnoze tako brzo zacijelim. Rekao sam, čovječe, ovo je nešto drugo. Hall je bio toliko nadahnut da je sam postao učenikom sufi misticizma. Kasnije će dr. Hall probušiti svoj obraz u laboratoriju, kako bismo dobili nekakav zapis o prijenosu energije. I poslušat ćemo izvođača koji se naziva Kralj torture, koji tvrdi da može učiniti istu stvar bez nadprirodne moći. Ali sada, na malo veselije teme. Ljudi koji tvrde da se mogu spojiti na univerzalnu životnu silu da bi mogli letjeti. Od početka pisane povijesti, ljudi se zagledavaju u nebesa i sanjaju o letenju. U mnogim se religijama let ili levitacija smatraju znakom posebne pobožnosti. Katolička svetica Tereza Avilska navodno je mogla lebdjeti u zraku gotovo 30 minuta. Za indijske mudrace kažu da je levitacija čin štovanja Boga. Ali možda je najnadareniji letač svih vremena bio tibetski redovnik Milarepa, koji je mogao hodati i spavati dok je levitirao. Čini se da je sposobnost letenja izgubljena u moderno doba. Ali u američkom stožeru pokreta za transcendentalnu meditaciju poduzetni učenici to pokušavaju promijeniti. Došli su naučiti levitirati pomoću procesa u 3 stupnja poznatog pod nazivom yoga letenja. To je vrsta hinduističke tehnike meditacije, koju je u zapadnjački svijet donio Maharishi Mahesh Yogi. Oni to čine spajanjem na hinduističku verziju čija, životnu energiju koja oplakuje svemir i zove se prana. Yoga letenje je napredna vrsta meditacija. Mentalnim vježbama moždani valovi postižu moćni sklad. Blaženstvo i energija počinju teći organizmom i tijelo spontano poskoči. U prvom stupnju yoga letenja tijelo ne može mirovati, počinje poskakivati, skakutati i pokušava poletjeti. Drugi je stupanj kada tijelo zbilja ostane lebdjeti neko kratko vrijeme, a treći je majstorski stupanj, kada tijelo može letjeti.
Kad promatrate ljude koji vježbaju prvi stupanj joga letenja, prvo što primijetite jest da ne izgledaju baš kao da će poletjeti. Više poskakuju u položaju lotusa. Zatim primijetite da su ljudi zbilja sretni. Letenje je fantastičan osjećaj. Trenutak prije poljetanja, prije levitacije, doživljavaju osjećaj sreće. Čak i podizanje s tla nekoliko centimetara donosi osjećaj čistog ispunjenja. Drugi će stupanj biti još bolji. A treći, jedva čekam prizor, 10.000 ljudi koji zajedno lete. Čini se da su još daleko od trećega stupnja. Ali istraživač na sveučilištu TM, dr. Fred Travis, tvrdi da se zbilja javljaju metabolički učinci u ljudskom tijelu već i u prvom stupnju letenja. Ako pogledamo razdoblje od 1 sekunde prije samog podizanja, javlja se široki raspon preko čitavog niza frekvencija, globalna usklađenost. Osoba je u sasvim drugčijem stanju uma, drugčijem stanju mozga. Mi to nazivamo čistom svjesnošću. I otuda potiče taj poriv za letom. Tvrdnje dalje eskaliraju. Odbacuju Newtonov zakon gravitacije i tvrde da je zastario nekoliko stotina godina. Newtonovi zakoni jednostavno tvrde da će ljudsko tijelo biti privučeno na Zemlju silom gravitacije jednako kako Zemlja drži Mjesec u orbiti. Tijelo koje se podiže u suprotnosti je s ovim klasičnim zakonom gravitacije. Mi razumijemo kako možemo svladati klasičnu gravitaciju i kako tijelo može lebdjeti ili letjeti. Možda nije iznenađujuće, ali još nitko nije svladao prvi stupanj procesa i sveučilište ne želi predviđati kada će ili hoće li uopće joga letači zbilja poletjeti. Ali oni tvrde da to nije ni važno, jer su otkrili da čak i prvi stupanj joga letenja proizvodi zanimljiv nus proizvod. Oni to nazivaju Maharishi efekt. Pravi je razlog joga letenja, pogotovo u grupama, stvaranje mira u svijetu, okončavanje ove tragične ostavštine nasilja, zločina, terorizma i rata. Tvrde da ako prikupe kritičnu masu ljudi koji prakticiraju letenje, oko 1% populacije, naraštajima natjecateljica za titulu Miss Amerika ispunit će se želja, mir u svijetu. Za sada, TM-ovci ostaju prizemljeni, osim u kratkim dijelićima sekunde. Ali uspjeli smo pronaći jednog jogija koji zbilja može letjeti u svojem zrakoplovu, zahvaljujući milijunima rupija koje su njegovi predani sljedbenici donirali u siromaštvom pogođenoj Indiji. Acharya Satyananda propagira svoju vrstu proricanja sudbina i duhovnosti 2/4 milijuna sljedbenika u Kalkuti. Koja je njegova tajna? Ista ona velika univerzalna energija koja potiče joga letenje, prana. Satyananda tvrdi da pomoću prane može čitati i upravljati mislima ljudi. Imam šesto čulo, moć. Ljudi mi dolaze sa svojim problemima. Čim uđu u sobu, znam koji ih problemi muče. Čitam njihove misli. Satyananda tvrdi da tijekom meditacije njegov um napušta tijelo i prikuplja elektromagnetske sile svemira. Ta mu energija daje mogućnost da proširi svoju moć umovima svojih sljedbenika, čak i do 6.000 odjednom. Ali Satyananda ima velike snove. Jednoga se dana nada da će upravljati čitavim svijetom. Izgradio je bogato poslovno carstvo, ali nema potrebu pravdati se. U biti sebe smatra modernim tipom Božjega čovjeka. Indijski su se sveti ljudi tradicionalno odricali svjetovnih stvari i živjeli skromnim životima. Takav se stil života Satyanandi ne sviđa. Sadusi ne čine ništa za društvo. Ja želim nešto učiniti jer mi moji sljedbenici daju puno. Zato pokrećem institut za održavanje i dizajn zrakoplova koji će biti najveći u Indiji. Ali ne vjeruju svi da se Satyananda spaja na izvore energije nepoznate znanosti kako bi upravljao umovima i predviđao budućnost. Ovo je razotkrivač gurua Prabir Ghosh, pokora takozvanih božjih ljudi iz Kalkute.
Njegova je misija pročistiti Indiju od nekih gurua za koje vjeruje da su varalice i lopovi. Naš Božji čovjek nije ni svjestan, ali Goš mu je pripremio klopku. I treba će mu prave nadljudske moći da se izvuče iz ove nevolje. U Indiji tradicija Božjih ljudi stara je i duga. To su čarobnjaci koji lutaju zemljom kao putujući karneval i demonstriraju takozvane čudesne moći. Ali nisu svi u Indiji uvjereni da Božji ljudi postoje. Razotkrivač gurua, Prabir Goš, godinama je obilazio ulice Kalkute u želji da razotkrije sve oblike lažnih tvrdnji i prijevara. Progonimo Božje ljude koji tvrde da imaju nadprirodne moći kako bismo ljudima pokazali da nemaju nikakvih moći i da su opasni za društvo. U ovom je gradu imao nevjerojatan uspjeh. Božjih ljudi je malo i raštrkani su. On i njegova ekipa polaze na turneju. Obilaze indijska sela i privlače ljude predstavama u kojima pokazuju kako se izvode neka čuda. Goš kaže da je Indija plodno tlo za bezobzirne Božje ljude koji lako zarađuju novac i na najjednostavnijim prijevarama. To je njegov životni poziv, razotkrivanje Božjih ljudi koji zarađuju varanjem ljudi, pogotovo onih koji ciljaju mnogobrojnu indijsku sirotinju. Božji ljudi bogato zarađuju jer su seljaci neuki i boje se da ih ne zadesi nesreća. Govore seljacima da za molitvu daju 2000 rupija ili bi im sin mogao umrijeti. Seljaci će čak založiti svoju zemlju da bi došli do tog novca. Danas će razotkriti jednostavan i uobičajen trik Božjih ljudi, izbacivanje vatrenih kugli. Tajna. Pomiješajte prašinu i kalijev permanganat koji je sastavni dio praška za bljeskalicu i eto, velika vatrena kugla. Trenutačno, na prvom mjestu najtraženijih Božjih ljudi Gošova popisa je naš bogati leteći Božji čovjek, Acharya Satyananda. On je izuzetno bogat čovjek koji ljudima na prijevaru oduzima novac preko astrologije. Plaši ljude problemima do kojih ne mora doći i naplaćuje im $100. To je dvomjesečna plaća većine Indijaca. Možemo samo zamisliti koliko izrabljuje ljude. Prabir Goš pozvao nas je da mu se pridružimo u misiji razotkrivanja Satyanande. Goš i njegova skupina skeptika smislili su složenu tajnu operaciju. Poslaće 2 grupe ljudi, koji nisu u rodu, da se predstave kao članovi obitelji. Svaka će ekipa iznijeti Satyanandi izmišljeni problem za kojega će tražiti rješenje. Kao Božji čovjek koji ima pristup mističnim energijama svemira, kako bi kontrolirao umove i čitao misli, svakako bi morao moći pronaći lažne priče i razotkriti ih prije nego što oni razotkriju njega. Taj zadatak može biti opasan. Goša su jednom napali i slomili mu nekoliko rebara dok je razotkrivao prijevaru Božjeg čovjeka. Hoće li Satyananda zbilja moći upotrijebiti svoje 6. čulo, pročitati misli skepticima i razotkriti operaciju? Prva ekipa ulazi u ured gurua. Jedini podatak koji traži jest datum rođenja mlade žene. Nakon provjeravanja karata, kaže ženi da ne može održati veze s muškarcima jer joj život nije uravnotežen. Preporuča joj skupu Amailiju koja će joj pružiti zaštitu i daje joj savjet o pravoj osobi za brak. Zavirio je u knjigu i rekao da ima problema u njezinu horoskopu, da su to veoma opasni znakovi i da mora nositi taj medaljun koji stoji 5500 rupija. Mislim da je to više od mjesečne plaće ljudi koji sjede ovdje.
can imagine Možete samo zamisliti kakva je to prijevara, koliko se vara ljude u ime ovoga. cheating they are doing in their life. Samo plaše ljude. Scaring people like anything. Druga ekipa odlazi Guruu i dobije sličnu priču. 25 October 78 अक्टूबर तो 18 तारीख Ponovno daje rješenje koje traži kupnju skupe Amailije. এখানে 30 টাকা Plan prelazi u drugu fazu. Šalju poruku Gošu da je vrijeme da se suoči s Božjim čovjekom. Prepoznaješ li me? चलें এসেছিলেন Već smo se upoznali. Koga predstavljaš? না না Zovem se Prabir Goš. Došao sam kao običan čovjek kako bih shvatio što se ovdje zbiva. এনার সাথে একটু কথা আছে না না আপনি কি চাইছেন Goš tada zamoli ekipu da svima ispričaju izmišljene priče, što izaziva pomutnju. বছর চলবে এবং তার জন্য কিছু কালার্স বললেন না না আপনি এটা বাইরে গিয়ে বাইরে যান আপনি বাইরে গিয়ে বাইরে Guru zahtjeva da mu vrate sve dokumente koje je napisao i njegova pratnja postaje neugodna. Kad su shvatili da smo došli razotkriti njih i njihove podle djelatnosti, više nisu bili dobronamjerni. Oni i njihovi zlikovci postali su nasilni. Satyanandino osoblje zahtjeva da Goš i njegova ekipa napuste ured. Ali nisu svi uspjeli izaći na vrijeme. Producent National Geographica koji je snimio dio sekvence još je zarobljen s ljutim Satyanandom i njegovom pratnjom. We are here now at the Shotananda's ashram. Nalazimo se kod Satyanande. Zarobili su naše gledatelje jer smo dokazali što radi. Wrong. He's already fake, he's a fraud. Već je proglašen varalicom. Yes. Tada je sakrio našeg redatelja. Policija je na putu. Koliko još? Stižu. Zahvaljujući policiji, naš producent prolazi sa samo nekoliko modrica. Ali Satyanandina osveta tek je počela. 3 dana kasnije u svojoj TV emisiji Satyananda moli svoje sljedbenike da ubiju Prabira Goša. Satyanandu su ubrzo uhitili i lokalni političari traže da se ukinu takve emisije. Čini se da su na kraju mistične energije svemira napustile Satyanandu. কিন্তু ছবি যদি দেখা যায় তা আমি দেখছি Kada pogledate Satyanandu, vidjet ćete da je problijedio zbog nervoze. ঝুলে গেছে কারণ নার্ভাস এই নে Zašto? Ako je toliko moćan Božji čovjek, zašto nije mogao pročitati moje misli? Tako smo razotkrili Satyanandu. Čini se da su bar za sada Goš i njegova ekipa skeptika prizemljili Ašariju Satyanandu. Ali vrijeme je za nevjerojatne izjave ljudi čije nadprirodne moći, koliko god strašne bile, djeluju stvarne. Mogu li se sufi mistici, koji si nanose strašne ozljede, zbilja priključiti na duhovnu energiju koja sprečava bol, krvarenje i infekcije? Može li se dijelić te energije zabilježiti u laboratoriju? Ili sve ovo moderna medicina može objasniti? Kao što smo prije vidjeli, sufi mistici reda Tarika Kaznazanije mogu si nanijeti strašne ozljede i tvrde da ne osjećaju bol. Gotovo nema krvarenja i rane zacjeljuju gotovo trenutačno. Kako? Njihovi vođe, šeici, kažu da se priključuju na duhovnu energiju svemira koja potječe od Allaha i štiti ih. they say that they are Tvrde da usmjeravaju tu energiju i liječe ljude, to heal što zvuči vrlo nevjerojatno. sounds very improbable. Ono što se vjerojatno zbiva je placebo efekt. Placebo effect. Ako vjerujete, djelovat će. Psiholog dr. Howard Hall bio je toliko dirnut moći onoga što rade derviši da je i sam to pokušao. Uvjeren da se ne radi samo o autohipnozi, pristupio je redu sufija. U potrazi za dokazima koji će potvrditi energiju koja ga štiti tijekom rituala namjernog samoranjavanja, Hall je udružio snage s doktorom Garyjem Schwartzom iz Centra za graničnu medicinu sveučilišta u Arizoni, vodećeg instituta za jedno od najkontroverznijih polja medicinskog istraživanja, energije i duhovnog liječenja.
When I first Kad sam vidio snimke koje je dr. Hall donio iz Iraka, nisam mogao vjerovati. I couldn't believe it. In fact, I wondered Čak sam se zapitao je li tu u igri neka prijevara. once I became convinced that Kad sam se uvjerio da se ne radi o trikovima, postavilo se pitanje. gee, could you explain Može li se to objasniti nekom vrstom placebo efekta? instances after Ali dok gledate primjer za primjerom nevjerojatne izdržljivosti za stvari koje većina nas ne bi mogla nikako podnijeti i vidite da nema nekih dugotrajnijih posljedica, počinjete sumnjati u teoriju da je to jednostavni mentalni efekt. mental effect, and then you start wondering, well, Zapitate se je li zbilja duhovna strana ovoga toliko važna koliko oni vjeruju. Schwartz želi otkriti ima li kakvih promjena u mozgu dok Hall pokušava zabiti šiljak za led kroz svoj obraz. Ali prvo im treba očitanje kontroverznog uređaja poznatog pod nazivom vizualizator ispuštanja plinova ili VIP. the GDV system picks up VIP sustav očitava električne aktivnosti oko vrhova prstiju i zatim pomoću složenih računalnih algoritama prikazuje sliku tijela podijeljenu po različitim energetskim područjima koja se nalaze oko tijela. VIP tehnologija vuče svoje korijene iz kontroverznog procesa otkrivenog prije 75 godina pod nazivom Kirlianova fotografija. 1939. Semyon Kirlian otkrio je da ako objekt na fotografskoj ploči izložimo električnom polju visokog napona i visoke frekvencije, na ploči će se pojaviti slika koja sliči aureoli. Neki vjeruju da je ova aureola tjelesna manifestacija duhovne aure koja nas navodno sve okružuje. Znanstvenici vjeruju da je aureola obično vlaga. Efekt je poznat kao pražnjenje korone. Pomoću VIP-a Schwartz traži dokaze koji će pokazati hoće li se Hallovo osobno energetsko polje, aura, mijenjati dok se ozljeđuje šiljkom za led. Ali prvo moraju izmjeriti osnovno očitanje. Vrijeme je da pokus započne. Hall je spojen na EEG, stroj koji vizualno bilježi električne aktivnosti u mozgu. Kada si probijam kožu, tražim posebnu pomoć predaka i sadašnjeg šejka. Kako bi dobio odobrenje šejka, Hall ulazi u meditativno stanje i neprestano ponavlja niz mantri. Razdoblje meditacije traje približno 90 minuta. Mozak mu je zbilja otišao u opuštenije stanje tijekom molitve. Nismo vidjeli nikakve anomalije. Nije dolazilo do napadaja, nije pao u stanje dubokog sna, nije otišao u hiperuzbuđeno stanje. Moždana aktivnost izgledala je relativno normalno. Spreman sam za probadanje. Tvrdi da ćemo zabilježiti prijenos energije između duhovnog vođe Sufija i njega. Osjeća li ikakvu bol? Možete otvoriti oči ako želite. Ne, samo tupa bol. Nema fiziološke boli. Sada ćete izvući šiljak. Zatvorite oči i opustite se. Može? Spremni? Spreman? Hoće li rana zacijeliti tako brzo kao što je obećao? Nakon ovoga idem na ručak, ljudi. Sjajno, nema krvi. Kapljice krvi i dalje izbijaju. Obično izađe nekoliko kapljica. To bi trebalo biti to. Ali nakon samo nekoliko minuta dr. Schwartz pobliže pregledava ranu. To je... Ne mogu točno odrediti gdje je. Ne vidi se. Je li ovo zbilja posljedica energetskog liječenja Sufija? Pogledajmo pobliže VIP da vidimo je li se Hallova aura mijenjala. Vidimo po prvi put da, ako usporedimo snimku prije i poslije, da VIP očitava smanjenje energije u području gdje je šiljak prošao kroz vilicu.
You saw this gaping. Možete vidjeti rupu u energetskom polju vilice, puno veću nego što sam početno očekivao. Initially anticipated showing up in terms of the Dokazuje li VIP da je božanska sila zaštitila doktora Halla, kao što to on tvrdi, ili postoji jednostavnije rješenje? Yes, I think Da, vjerujem da postoji jednostavnije objašnjenje, ali zapadnjački znanstvenici imaju problem s njim. have difficulty with. Jednostavno je objašnjenje da ovo potječe od božanskog sudjelovanja, da zbilja postoji duhovna komponenta i da je ta komponenta veoma jednostavna. It is very quote simple. We have a name Mi imamo naziv za to što prividno izgleda kao znanost. Koristi znanstvene uređaje, znanstveni žargon, ali u biti nije znanost. fundamentally not science. To se zove pseudoznanost. Kasnije ćemo malo pobliže promotriti prilično tajanstven VIP uređaj. Ali prvo ćemo upoznati osobu koja sama sebi nanosi bol. I to ne iz duhovnih razloga, već zbog novca. I to bez pomoći mističnih energija. Ovo je Tim Cridland, poznat kao Zamora, kralj tortura. Ima svoju točku u Las Vegasu u kojoj probija svoje tijelo oštrim predmetima. I on tvrdi da ne osjeća bol. Ali to je jedina sličnost sa sufijima. Cridland ne tvrdi da čini išta nadprirodno. Sve je pravo. Nema nikakvih trikova. Postoji veoma malo prostora za pogreške. Ako mi popusti koncentracija, mogao bih se veoma ozbiljno ozlijediti. Je li istina da ne osjeća bol? Ili ima samo visok prag tolerancije za torturu? Nema krvi, nema boli. Dame i gospodo, to je pobjeda uma nad materijom. Htjeli smo izmjeriti Cridlandove sposobnosti, pa smo posjetili doktora Joshua Pregera, anesteziologa na studiju medicine na UCLA-u, poznatog stručnjaka za mehanizam boli. Pomoću uređaja koji proizvodi niskonaponske električne podražaje, odredit će koliko Cridland može podnijeti bol. Now we're going to change the frequency. Većina ljudi postigne rezultat između 4 i 6. Cridland pri prvom pokušaju postiže 20. Your score Vaš rezultat je potpuno izvan ljestvice u odnosu na ostatak populacije. Nakon jedne probe, Cridland postiže nevjerojatnih 27 na ljestvici. Dr. Preger vjeruje da je meditacijom i samohipnozom tim nekako uspio blokirati mozak da obradi impulse boli na živčanom putu, koji se zove silazni put. Okay, ready? U redu, spremni smo, idemo. Well, I theorize that he activates Pretpostavljam da nekako aktivira svoj silazni put, bilo putem samohipnoze ili na neki drugi način odvraća pozornost. this attention. Clearly, Očigledno je da uspijeva nešto promijeniti u svojem živčanom sustavu, da može podnijeti više boli. he can tolerate more pain. Ako Tim Cridland može podnijeti više boli putem meditacije ili samohipnoze, je li moguće da upravo to omogućava doktoru Hallu i Sufi dervišima da ne osjećaju bol? Možda, ali objašnjava li tvrdnje Sufija da se mogu izuzetno brzo zaliječiti? Potražili smo odgovor kod doktora Jozefa Molnara. Molnar je rekonstruktivni kirurg koji je operirao na 1000 ozljeda izazvane ranjavanjem. On vjeruje da brzo zacjeljivanje ima više veza s odlukom Sufija da sami nanose ozljede nego s nekom duhovnom moći. Veći dio rana nalazi se na dijelovima koji miruju. Čini mi se da čovjek koji si probija grudi mačem probija samo kožu i salo na grudima. Slično činimo i mi kada radimo liposukciju prsa. Ali što je s ranom koja je nastala kada je dr. Hall šiljkom za led probio svoj obraz? Krvi je bilo veoma malo, a čini se da je rana zarasla za nekoliko minuta. Nisam previše iznenađen količinom krvarenja u ovom slučaju. Svi koji su davali krv znaju da će biti krvarenja nekoliko minuta i ako pritisnete ranu, krvarenje prestaje. Rane koje nastaju probijanjem relativno su bezazlene. Nije ništa izvadio i onda to vratio nakon 2 sata. Sve je ostalo na mjestu. Rana se samo trebala zatvoriti i vratiti na mjesto. A to se i očekuje kod rana koje nastaju probijanjem. Nisam vidio ništa što bi ukazivalo na nešto nadprirodno u procesu zacjeljivanja.
Ali što je s rezultatima VIP-a koji navodno ukazuju na smanjenje energije u auri doktora Howarda Halla? Mjeri li taj stroj nekakvu tajanstvenu energiju u živim bićima? Je li aura ista tvar kao i chi? I mogu li neki ljudi zbilja pomoću čija nekoga nokautirati, a da ga ni ne dodirnu? Milano, dom talijanske burze i poslovnih centara i njihov glavni grad mode i kupnje. On je i dom dva najpoznatija svjetska skeptika, kemičara Luigija Garlashelija i psihologa Massima Polidora. Massimo neumorno piše o svim vrstama nadprirodnih fenomena. Luigi je više praktičan tip. On će se podvrgnuti gotovo svemu samo da bi dokazao svoj skeptičan stav. Znanstvenici moraju istraživati neobične tvrdnje jer znanost ima zadaću otkriti ono što je još uvijek nepoznato i to znanstvenici stalno čine. Ne vjerujem da je moguće da jedna osoba prenese svoju energiju na drugu osobu. Ako do toga dođe, treba to istražiti znanstvenim metodama. Massimo i Luigi upoznati su s VIP uređajem koji je korišten za ispitivanje aure doktora Halla dok si je probijao obraz. Čak su napravili svoju verziju. Kao i VIP, zasniva se na Kirlianovoj fotografiji, ali otkriva nekoliko problema u VIP-ovu mjerenju životne energije. U ovom stroju imamo generator visokih frekvencija i visokog napona. Zajedno stvaraju električni naboj niskog intenziteta siguran za ljudski dodir. Opremljen je i tankovima helija i neona koji se puštaju u nepropusnu komoru ispod površine ploče stroja. Kada postavite predmet na ploču, električni naboj pale molekule plina, koji počinje svijetliti i stvara nešto slično energetskom polju ili auri predmeta. Ali ako je to životna sila poput aure ili čija, zašto svijetli jednako moćno i kod nepokretnih predmeta? Sigurno ne bilježi auru, energiju ili takvo što. To je stroj koji radi bez podražaja. I što god stavili na njega, ruku, cipelu, škare, bilo što, samo će pokazati svjetlost. Ali to nije svjetlost koja potječe od predmeta, to je svjetlost koja potječe od stroja. Tako da VIP uređaj koji bi trebao mjeriti energetsko polje može mjeriti samo prirodne fenomene poput temperature, pritiska i vlage. Sada je vrijeme da Massimo i Luigi usmjere svoju pozornost na najstravičniji način korištenja mistične energije koji smo do sada vidjeli. Izbacivanje čija kako bi nekoga nokautirali, bez dodirivanja. Massimo je proučio snimke Georgea Dillmana i njegovih sljedbenika dok izvode rušenja bez dodira. I nije ga se dojmilo. Ljudi tamo to očekuju. Od njih se očekuje da reagiraju na točno određen način i samo reagiraju na sugestiju. Ovo se zbiva pri hipnozi, ali kod demonstracija mažioničara na pozornici koji ne koriste hipnozu, oni samo daju sugestije i ljudi koji su spremni povjerovati u takve stvari reagiraju. Ali kritizirati snimku i stati ispred majstora karatea nije ista stvar. Vrijeme je za obračun. U jednom kutu, težak ne više od 62 kg, kemičar Luigi Garlashelli. Vjeruje da može izdržati udarac čija koji oduzima svijest, jer on ne postoji. U drugom kutu, nositelj crnog pojasa 8. stupnja Leon J., jedan od najbližih suradnika Georgea Dillmana i kolega koji izvodi nokaut bez dodira. Ovo će biti zanimljivo. Kad smo napravili pokus na Luigiju, koji nije spreman povjerovati u te stvari, ili je samo čekao da vidi što će se zbiti, nije upalilo. Dillman vjeruje da zna što je pošlo po zlu i smislio je veoma zanimljivo objašnjenje.
Skeptik je bio potpuni nevjernik. Nevjernik. Plus, ne znam smijem li ovo javno reći, čovjek je imao jezik u potpuno krivom položaju koji može poništiti učinak. Da, možete poništiti učinak. Možete poništiti puno stvari koje vam učine. Možete poništiti udarac ako podignete nožne palčeve. Ako kažem da ću vas rušiti i vi podignete jedan nožni palac, a drugi spustite, ne mogu vas rušiti. Ako pokušam ponovno i vi zamijenite položaj prstima, ako to stalno radite, neću vas moći srušiti. Dobro je znati, ali postoji još jedno objašnjenje. Možda chi, prana, baraka, sve mistične energije koje običnim smrtnicima daju sposobnosti koje se čine izvan mogućnosti običnih ljudi, djeluju samo ako vjerujete u njih. Daju nam moć da poništimo bol i svladamo fizička i mentalna ograničenja jer vjerujemo u to. Ali čak i ako ništa nadprirodno ovdje ne igra ulogu, postoji jedna moć kojoj se morate diviti. Moć ljudskog uma. Skepticizam može otići predaleko. Može biti kontraproduktivan. Malo skepticizma nije loša stvar. Previše skepticizma u biti zaustavlja napredak civilizacije. Postoji puno ljudi kojima je potrebno da takve tvrdnje budu stvarne. Grčevito držanje za takva vjerovanja koja govore da ste posebni i da trebate razvijati svoje moći kako biste postali bolji od drugih, veoma im je važno. Upravo sam snimio scene za film u kojem glumim detektiva i izvodim svoje bez dodira stvari na filmu. Vidjet ćemo hoće li publika povjerovati. Nije mi važno hoće li ili neće, u filmu je. I stvarno je. Ne pristajem na efekte. Koga želite zavarati? Zavarat ćete samo sebe. Kad ljude potičemo da povjeruju u postojanje posebnih moći, potičemo ih da vjeruju i u laži. I to je stvar etike. Nadprirodne tvrdnje nadilaze zabavu. Tekst čitali Mirela Matković i Krunoslav Belko. Proizvodnja Studio Duplikato, Zagreb, 2007.